pomorce i časnike na tom brodu ukrcava i selektira strana agencija. Mi smo kao kompanija zahtijevali istragu o uzrocima smrti, uključujući i obdukciju, međutim još uvijek ne raspolažemo tim izvještajem kako bismo imali potpunu informaciju. I evo, brod je bez obzira dakle na to već dobio takozvani port clearance za iduću luku. Atlantska plovidba nakon analiza ne vidi nikakvu uzročno-posljedičnu vezu između njihove smrti i uvjeta rada, tereta ili bilo čega drugoga na brodu. Mi smo preozbiljna kompanija da bi bilo što nagađali. Mi čekamo rezultate istrage u potpunosti, kažem vam, uključujući i obdukciju, i onda ćemo imati potpunu informaciju.